Znam, politika ti je dosadna. Glasačke kutije ne svijetle u neon bojama i niko ti ne daje free kavu ako izađeš na izbore. Ali... Nemoj da ti za 4 godine bude, a joj, pa nisam mislio da će taj pobijediti. Ne glasaš jer misliš da su svi isti, ok, ali jedan od njih će odlučivati koliko će ti bus kasniti. Zamisli da ti netko bira playlistu za cijelu godinu, a ti nisi ni rekao što voliš. E pa to ti je kad ne glasaš. Na izbore ideš zbog budućnosti ili zbog toga da ti ne bude žao što nisi. Kad kreneš lajkat mimove o propasti grada. Tvoj glas je moćan alat za kreiranje bolje budućnosti. Ne dopusti da drugi odlučuju umjesto tebe. Izbori utječu na obrazovanje, okoliš i sve što ti je važno. Okupi ekipu, razgovarajte o važnim temama i informirajte se o kandidatima. Podijelite svoje mišljenje na društvenim mrežama i potaknite druge da glasaju. Tvoj glas se čuje. Izađi na izbore i pokaži da ti je stalo. Tvoja budućnost ovisi o tebi. Ne propusti priliku da je oblikuješ. Mladi, imamo viziju. Želimo bolju budućnost, a to možemo postići samo ako se čujemo. Ne dopusti da drugi odlučuju umjesto tebe. Izađi na izbore i pokaži da ti je stalo. Tvoja budućnost ovisi o tebi. Ne propusti priliku da je oblikuješ. Ne propusti priliku. Izađi na izbore, povedi prijatelje i pokažimo da smo sila. Tvoj glas je važan. Tvoja budućnost je u tvojim rukama. Glasaj. Umjesto da se žalimo na iskopi i zaostoj prometu, ne dopustite da vas opet zatekne sezona s bučnim strojima i zatvorenim ulicama. Iskoristimo priliku i glasamo za one koji znaju planirati bolje. Tko ne glasa ne bi se trebao čuditi što mu svako proljeće počinje s novim semaforima i raskopanim ulicama. Ako vam nedostaje autobusnih linija i svaki dan gubite sate u gužvi, manjak autobusa nije slučajnost, to je rezultat odluka. Iskoristite svoj glas da to promijenite. Ako vam je dosta starog prokišnjavajućeg kolodvora, izađite na izbore i glasajte za one koji znaju da zaslužujemo bolje. Nemojte se dovesti u situaciju da pretraživate tko je pobjedio. Ne čekaj druge da odluče jer ovaj put tvoj glas mijenja sve. Ponekad se čini da se ništa ne mijenja. I onda se sjetimo da promjena ne dolazi sama. Počinje tamo gdje najmanje gledamo, u tišini glasa koji još nije izrečen.